posso fare intervenire. Onorevole Maletic. Zahvaljujem predsjedavajući. Jasna i jednostavna porezna pravila i sprječavanje posebnih poreznih tretmana i dogovora mimo pravila ključni su za stvaranje povoljnog poslovnog okruženja i kvalitetno funkcioniranje jedinstvenog tržišta. Zajedništvo, suradnja, učinkovita razmjena podataka između poreznih uprava država članica temelj su uspostave sustava u kojem će porezni obveznici biti pravilno identificirani, a dvostruko neoporezivanje spriječeno, jer veći nam je još problem od dvostrukog oporezivanja neoporezivanje. Međutim, ne smijemo u želji da spriječimo izbjegavanje plaćanja poreza i kaznimo utajivače otežati poslovanje poduzetnika i uvesti im nova porezna i administrativna opterećenja. Treba nam jedinstveni globalni pristup i jedinstvena rješenja, ali uz poštivanje specifičnosti uvjeta poslovanja u državama članicama. Hvala.